Poštovani gledatelji, dobra večer. Samo 10% hrvatskih liječnika u dobi od 27 do 40 godina ne razmišlja o odlasku iz Hrvatske, dok ostalih 90% razmatra tu mogućnost. Većina njih bi u slučaju dobre ponude iz inozemstva otišla i profesionalnu karijeru razvijala izvan Hrvatske. Na ovaj alarmantni podatak koji dovodi u pitanje budućnost hrvatskog zdravstvenog sustava već godinama upozorava i naš večerašnji gost. Jedan od ponajboljih poznavatelja, ali i konstruktivni kritičar hrvatskog zdravstvenog sustava, čovjek koji se u posljednjih 5 godina prometnuo u svojevrsnog lidera hrvatskog liječništva, te se beskompromisno zauzima za primjereno pozicioniranje liječnika u društvu i vraćanje dostojanstva i ugleda hrvatskom liječništvu, doktor znanosti Trpimir Goluža, predsjednik Hrvatske liječničke komore. Dobar večer i dobrodošli u emisiju U svom filmu. Dobar večer i hvala vam na pozivu. Evo, doktore Goluža, hoće li nas u budućnosti doista imati tko liječiti? Je li na pomolu egzodus liječnika iz Hrvatske? Pa možda je riječ egzodus preteška, jer ona označava zbjeg, jedan paničan odlazak veće skupine ljudi, ali u svakom slučaju radi se o jednom alarmantnom podatku, jer je velik broj liječnika napustio Hrvatsku, otišao raditi u inozemstvo. Procjena je da je unatrag 4 godine Hrvatsku napustilo i nije se vratilo u Hrvatsku 560 liječnika, a taj gubitak je uistinu velik za jednu malu populaciju poput Hrvatske koja ima nešto malo više od 4 milijuna stanovnika. Međutim, naravno da će u budućnosti biti i dalje liječnika u Hrvatskoj, samo je ključno pitanje koliko će nas biti, kakve kvalitete će biti ti liječnici i koliko će biti dostupna zdravstvena usluga građanima Republike Hrvatske. Koji je problem koji najviše muči one liječnike koji odlaze iz Hrvatske i zbog čega su otišli oni koji su otišli? Pa mi smo napravili jednu ozbiljnu studiju po tom pitanju. Naime, ona je obuhvatila 1500 mladih liječnika. Kao mlade liječnike smo označili liječnike ispod 40 godina starosti i zanimalo nas koji su razlozi i kakvi su njihovi stavovi glede odlaska u inozemstvo. Došli smo do zanimljivih rezultata, iako su svi mislili da su zapravo razlozi odlaska ponajprije financijske prirode, mi smo ustanovili da i nisu. Uglavnom, jedna opća besperspektivnost pozicijom u društvu je dominantan razlog i zbog čega liječnici napuštaju Hrvatsku, nezadovoljstvo radnom sredinom, nezadovoljstvo mogućnošću razvoja profesionalnih karijera i ostvarivanja profesionalnih ambicija i naravno uz to ide svakako i neadekvatna materijalna primanja. Može li se taj gubitak nadoknaditi? Rekli ste 500-tinjak, koliko ste rekli do sada je otišlo. Koliko je recimo sada trenutno aktualnih zahtjeva prema komori, jer prije nego što odu zapravo se oni moraju vama javiti radi dokumenata i takvih stvari? 560 liječnika je otišlo, a još oko 850 liječnika ima sve preduvjete ispunjene da mogu svaki čas otići iz Hrvatske. Dakle, to su zapravo ljudi koji u niskom startu očekuju odlazak iz Hrvatske. Mi sve kao Hrvatska liječnička komora radimo da bismo liječnicima osigurali bolje uvjete, da zapravo budu zadovoljni ne samo svojim profesionalnim, već i privatnim osobnim životom u Hrvatskoj i da ostanu u Hrvatskoj. Može li se taj gubitak i kako nadoknaditi? Što bi država trebala napraviti? Pa evo, mi smo prije nepunih mjesec dana izdali jednu publikaciju, to je Demografski atlas hrvatskog liječništva, gdje smo dali sveobuhvatni prikaz liječničke populacije u Hrvatskoj na dan 1.1.2017. godine i došli smo do uistinu zanimljivih podataka. Izdvojio bi nešto što zapravo odcrtava kakva je perspektiva hrvatskog zdravstvenog sustava. Naime, u sljedećih 10 godina najveći broj liječnika u jednoj populaciji će otići u mirovinu. Računamo da će otići 4000 najiskusnijih hrvatskih liječnika u mirovinu, a u tom periodu će se na hrvatskim fakultetima stvoriti novih 5500 hrvatskih liječnika. Dakle, tu je krucijalno pitanje hoćemo li znati zadržati te mlade liječnike u hrvatskom sustavu. Ako to uspijemo, onda će hrvatski zdravstveni sustav imati perspektivu i građani Republike Hrvatske ne trebaju strahovati. Međutim, ono što se trenutno događa, to je da mahom mladi liječnici napuštaju Hrvatsku. Od 560 liječnika koji su napustili Hrvatsku, 42% njih su liječnici koji su mlađi od 32-3 godine. Njihova prosječna dob je 30 godina i 6 mjeseci i to je zapravo ona populacija koja je najosjetljivija za odlaske i koji se najlakše odlučuju za odlazak.
tako da smo svoje nastojanje, svoje djelovanja ponajprije usmjerili na njih, da njih učinimo zadovoljnijem i da oni jednostavno u Hrvatskoj ostanu i liječe hrvatske građane. Što je recimo nešto konkretno što ste im ponudili kao komora, a što im može ponuditi društvo da bi zapravo ostali? Pa prvo i osnovno je da vi znate zašto su ljudi, s čime su ljudi nezadovoljni, zašto napuštaju sustav. Nakon toga smo se obratili svim nositeljima državne vlasti i upozorili što se događa, koji su razlozi nezadovoljstva i odlaska liječnika. Nažalost, tada nismo dobili nikakvu konkretnu pomoć sa razine države, osim tapšanja po ramenima i konstatacije da smo u pravu i da se nešto treba napraviti, a onda smo se okrenuli sami sebi, rekli smo ako si sami ne pomognemo neće nam nitko pomoći i onda smo krenuli sa konkretnim mjerama. Te konkretne mjere se odnose na to da želimo ojačati pravnu sigurnost liječnika u Republici Hrvatskoj, s druge strane želimo unaprijediti njihovo stručno usavršavanje i poboljšati njihov svakodnevni život. O konkretnim mjerama možemo govoriti da smo po prvi put prošle godine Hrvatska liječnička komora osigurala sve liječnike u Republici Hrvatskoj policom pravne zaštite, tako da se u slučaju bilo kojeg sudskog spora koji je proistekao iz liječničkog djelovanja onda može adekvatno braniti pred sudom. S druge strane, od ove godine po prvi put smo svim zainteresiranim liječnicima omogućili dopunsko zdravstveno osiguranje. Prošle godine smo napravili to da smo iz Europskog fonda povukli 30 milijuna kuna namijenjeni za kontinuiranu stručnu edukaciju liječnika opće i obiteljske medicine. Ove godine ćemo krenuti sa implementacijom tog programa i projekta. S tim projektom ćemo zapravo omogućiti hrvatskim liječnicima da dobiju vrhunsku stručnu izobrazbu na nacionalnoj razini koja će za njih biti posve besplatna i koja će im omogućiti obnavljanje licence. Prošle godine smo u partnerstvu sa jednom poslovnom bankom uspjeli za hrvatske liječnike osigurati povoljniju liniju stambenog kreditiranja. Naime, primijetili smo da je rješavanje stambenog pitanja zapravo trenutak sidrenja mladih liječnika u hrvatski zdravstveni sustav i u Hrvatsku državu i da na tom planu trebamo nešto napraviti. Taj naš projekt je i naišao na iznimno dobar prijem kod naših članova. Mi smo prošle godine kroz stambeno kreditiranje u hrvatskim liječnicima kumulativno uštedili 700 milijuna kuna i mislim da smo napravili po tom pitanju pravu stvar. Osim toga, mi aktivno sudjelujemo i u novčanoj pomoći našim članovima. Uveli smo jednokratnu novčanu pomoć za rođenje djeteta koje je do sad iskoristilo više od 1000 naših članova, a isto tako uveli smo i stipendije za maloljetnu djecu naših pokojnih članova do njihove punoljetnosti. Osim toga, sa partnerima našim imamo niz programa kojima omogućujemo svakodnevno kvalitetniji život našim članovima, od toga da imaju jeftiniju struju, da imaju jeftiniji plin, da su im telekomunikacijski troškovi niži i slično. Dakle, nešto vrlo svakodnevno i nešto što je potrebno zapravo svakom čovjeku i vidim uistinu da su naši članovi jako zadovoljni s ovim što mi radimo. Evo, zaista vrlo ambiciozni potezi, sigurno su olakšali život mnogim liječnicima. Predlažem da pogledamo kratki životopis i vaš put do prvog čovjeka Hrvatske liječničke komore. Vi ste iz... Pa ja sam iz Zagreba, student medicine, 4. godina. Možemo filozofirati na ovaj ili na onaj način, ali stvarnost je jasna. Hrvatski liječnici odlaze iz Hrvatske ne zato jer su lijeni, ne žele raditi, zato jer su za bijeli štrajk, nego zato jer su to ljudi koji znaju, hoće, mogu raditi, koji su se spremni žrtvovati. Zdravlje u Republici Hrvatskoj ne smije postati privilegija bogatih, već mora ostati pravo svih njezinih građana.
čelu sustava moraju biti kompetentni ljudi koji imaju određena znanja da bi vodili sustav. Vođenje sustava mora biti transparentno, jasno i provjerljivo u svakom trenutku, racionalno, a na kraju krajeva moraju ljudi snositi odgovornost za ono što rade. Trpimir Goluža, 2 minute, rukomet muški. Dobar dan, dragi gledalci, javljamo se iz Frankfurta gdje se u okviru uzvratne utakmice finala Kupa prvaka Evrope u rukometu sastaju Badel i Valao. Goluža, pa kakav je to prekršaj nad Slavkom Golužom, pa što rade ovi Norvežani? Izvodi se 9 metara, još 3-4 sekunde do kraja, ide pusti, gol! Ovo je pobjeda razuma, humanosti i ljudske solidarnosti nad bešćutnim birokratskim aparatom. Zato u tim situacijama trebamo brzo djelovati, trebamo omogućiti da taj birokratski aparat ne uništava živote, već da bude u službi života i zdravlja. Uvijek ste bili nekako društveno angažirani i imali ste želju za nekakvom promjenom osim ovog liječničkog dijela. Otkuda vam ta ambicija? Pa to je jednostavno dio mene, to je nešto što me ispunjava, što me potiče, nešto što se osjećam korisnim kad tako nešto radim. Teško mi je to sad objektivno definirati, jednostavno to sam ja. Ja se volim društveno angažirati i imam jedan osjećaj da trebam pomoći ljudima koji nisu ja, odnosno ljudima kojima možda teže. Imam uvijek jednu potrebu okupljanja ljudi, druženja s njima, realizacije određenih projekata. Ne možete stajati skrštenih ruku kada vidite da stvari ne idu kak treba. Da. Zapravo me strašno nervira kad vidim nezadovoljne ljude koji su nezadovoljni situacijama, ne poduzimaju ništa da bi se to promijenilo. Ja nisam takav, kad vidim nešto da bi moglo biti bolje, onda nastojim to učiniti bolje. U javnosti ste se počeli intenzivnije pojavljivati kao predsjednik Hubola, zapravo i kao sindikalni povjerenik u KBC-u Zagreb, i to je bilo prije 5-6 godina. Tada ste jako onako angažirano i samosvjesno upozoravali na probleme. Gotovo se svim ministrima u tom periodu ste došli na ratnu nogu. Čak ste bili u jednom periodu i pod prijetnjom otkaza. Koja je to bila konkretna situacija? Pa to je bilo 2013. godine, to je bio zapravo jedan politički diktat tadašnjeg ministra zdravlja koji je u djelo proveo ravnatelj Kliničkog bolničkog centra Zagreb. Potpuno bezrazložno, neopravdano mi je dan otkaz. Kasnije, nakon što je promijenjen ministar, nakon što je promijenjen i ravnatelj KBC-a Zagreb, povučena je ta odluka. To je zapravo bio jedan žuti karton pred crvenim, da bi me se prestrašilo da ne bi zapravo više djelovao. Naime, ja sam ravnatelju KBC-a Zagreb rekao da su godišnji odmori djelatnicima KBC-a Zagreb krivo obračunati i da nam duguje određene novce, što je njega jako uzbudilo. Epilog svega je da su ti novci vraćeni ne samo liječnicima, već svim djelatnicima na razini KBC-a Zagreb, da dotični kolega više nije ravnatelj KBC-a Zagreb. Može li čovjek kvalitetno raditi takav posao, a da zapravo nije spreman ići do kraja, pa čak i po cijenu otkaza? Pa gledajte, ako ne kalkulirate, ako su vam prvenstveno u fokusu vaših interesa, interesi zajednice, interesi ljudi koje predstavljate, i ako vjerujete u tome što radite, onda možete ići do kraja. Ja sam bio spreman ići do kraja krajeva, sve dok ne dobijem otkaza i poslije, jer sam bio uvjeren da ovo što radim je ispravna stvar, ne samo za liječnike, već za cijelo društvo. Naime, apsolutno je neprihvatljivo, neprimjereno i ni u jednoj razvijenoj zemlji se ne događa da jedna skupina ljudi, poput liječnika, ne može pregovarati o svojim radnim pravima sa svojim poslodavcem, već da to za njih radi jedna druga skupina ljudi, a u Hrvatskoj je to postao zakon koji, nažalost, još uvijek nije promijenjen i koji se treba promijeniti. U tom smislu, da li se stvari mijenjaju na bolje? U tom konkretnom smislu nije došlo ni do kakvih promjena na bolje.
Nažalost, status je quo i mislim da je sad krajnje vrijeme došlo do određenih promjena i u Hrvatskom liječničkom sindikatu, da se te stvari promijene i da se jednostavno liječnicima da mogućnost da o svojim radnim pravima i obavezama pregovaraju sa Vladom Republike Hrvatske, odnosno sa Ministarstvom zdravstva Republike Hrvatske. Dobro, u svakom slučaju hrvatski zdravstveni sustav je u velikim problemima. Dugovi su premašili 8 milijardi kuna. Kako vidite tu situaciju i koji su raspleti? Kada će se konačno dogoditi ta reforma svih reformi, dakle zdravstvenog sustava? Gledajte, u javnosti se uglavnom govori o dugovima u zdravstvu i o listama čekanja. To je nešto što je jako bombastično i zanimljivo javnosti. Što se tiče dugova u zdravstvu, to su vam virtualni dugovi. Ja ne tvrdim da zdravstvo ne kumulira dugove, nego jednostavno država nema dovoljno novca da plati isporučenu uslugu koju isporučuje zdravstveni sustav Republike Hrvatske. Kako reformirati zdravstveni sustav, to je jedno poprilično kompleksno pitanje. Ta reforma mora biti sveobuhvatna. Prije svega treba krenuti od mentalne reforme prosječnog Hrvata koji treba postati odgovoran i treba postati svjestan da je zdravlje ne samo jedna biološka vrijednost, nego i jedna ekonomska vrijednost i da itekako treba odgovorno živjeti i ulagati u svoje zdravlje. S druge strane, treba kompletan zdravstveni sustav preustrojiti. To na način da se potiče i cijeni izvrsnost u sustavu, tako da oni koji su uspješni bolje prolaze na oni koji su neuspješni. Na taj način ćete potaknuti da se ostvaruje rad i s druge strane trebaju se poštovati svi zakoni. Naime, glavni generator nereda u zdravstvenom sustavu u financijskom smislu je država koja na godišnjoj razini između 2 i 3 milijarde kuna zdravstvenog novca koji je namjenski prikupljen za zdravstvo ne uplaćuje zdravstvu, već taj novac koristi da na neki način sanira određene dubioze u državnom proračunu koje nisu vezane uz zdravstveni sustav. Postoje tendencije da se HZZO vrati u državnu riznicu, a upravo da bi se ovakve malverzacije olakšale. Naime, kada je HZZO u državnoj riznici, onda je blagajna i novac u rukama ministra financija koja onda raspoređuje taj novac prema nekakvim državnim prioritetima, a ne prema onome za što je taj novac prikupljen. Dakle, vraćanje HZZO-a u državnu riznicu bio bi jedan veliki korak unatrag za hrvatsko zdravstvo, odnosno za zdravlje hrvatskih građana. Koliko su ozbiljne te najave? To mi je teško prosuditi. Bili su neki probni baloni koji su odmah u startu izbušeni od svih ljudi koji razumiju koje su intencije i namjere ljudi koji to žele napraviti. Da li će vlada na tome inzistirati, da li će se u to upustiti, teško mi je procijeniti, no Hrvatska liječnička komora takav pokušaj neće podržati jer smatramo da to vodi daljnjoj destabilizaciji zdravstvenog sustava u Republici Hrvatskoj, a zdravlje je interes svih građana Republike Hrvatske. Je li moguće, dakle, u ovakvom sustavu koji eto ima već sada hrpu dugova, zadržati ova prava pacijenata? Dakle, imamo prava pacijenata koja su na nivou bogatih država, a izdvajamo višestruko manje nego neka Švedska ili Švicarska ili neke bogate evropske zemlje. Naravno, sad svi očekuju da odgovorim da je to nemoguće, da je to ovako i onako. Međutim, mi često pribjegavamo paušalnim ocjenama. Ja bih volio da jedan ministar zdravstva dođe konkretno sa podacima koje su zdravstvene potrebe hrvatske populacije i koje su zdravstvene mogućnosti, ne samo financijske, nego i kadrovske mogućnosti zdravstvenog sustava, pa da onda na tim osnovama o tome razgovaramo. Naravno da je teško za očekivati da u Hrvatskoj sa 750 eura možemo imati zdravstvenu zaštitu kao Njemac sa 3.500 eura. To je zapravo nemoguće. To su ulaganja hrvatskog prosječna 750 eura, a prosječna njemačka ulagana po čovjeku su 3.500 eura. Tako je. Ne trebamo ići tako daleko u Njemačku, možemo otići u Sloveniju. Tu su ulaganja oko 1.500 eura, dakle dvostruko veća no u Hrvatskoj. Ne čini mi se da je slovensko zdravstvo dvostruko bolje od hrvatskog, dapače, postoje brojni pacijenti koji iz Slovenije dolaze po zdravstvene usluge u Republiku Hrvatsku.
Možemo li onda zadržati tu uslugu ili će ipak to mora biti redefinirano? To je ipak značajno manje novaca na toj stavki nego u Europi. Naravno da je značajno manje. U svakom slučaju za očekivati je da će treba doći do određenih promjena, da se redefiniraju koje su prava koje mogu građani Republike Hrvatske ostvarivati, koliko je državi uistinu važno koja prava imaju i koji je prioritet ulaganja u zdravstvo. Predlažem da napravimo mali predah pa ćemo nastaviti na ovoj temi zdravstva koja je zaista velika i teška tema. Pogledajmo kako vas vide vaši suradnici, prijatelji, način vašeg rada, odlučivanja i vašu osobnost. Negdje prije 10 godina javio mi se preko Fejsa taj liječnik iz Petrove kojeg tada nisam upoznao, Trpimir Goluža. On je vidio neki moj nastup ili je nešto čitao i to mu je bilo zanimljivo i on je čovjek koji nema pardona. Dakle, on je mene potražio i napisao da bi on rado sa mnom popio kavu. Veliki smo prijatelji dan danas. Prije nekih 5-6 godina ja sam otkrio na Sveticama tartan stazu i malo sam trčkarao. U to vrijeme primijetio sam da mu je malo narastao trbuh i zadirkivao sam ga, rekao mu moraš nešto početi vježbati, nemoj se zapustiti, dođi sa mnom malo na stazu kao ja trčkaram. On je došao odmah i odvalio 20, ako se ne varam, krugova bez problema, onda se navukao na trčanje i sljedeću godinu je istrčao njujorški maraton. Dakle, evo, takav je to čovjek. Intenzivno smo se zapravo počeli družiti već prije dobri 20 godina kada smo obojica došli u kliniku za ženske bolesti i porode u Petrovoj sa jednom velikom nadom da ćemo početi specijalizaciju iz ginekologije i opstetrice koja je tada u to vrijeme za razliku od danas zapravo bila veoma atraktivna specijalizacija. Međutim, bilo je jako teško dobiti tu specijalizaciju. Mi smo zapravo pune 4 godine dijelili sudbinu znanstvenih novaka. Sve dok jedne godine konačno nismo započeli specijalizaciju. Gotovo u isto vrijeme, eto i to naše druženje zapravo traje od tih davnih dana do danas. Čak i dijelimo istu sobu u Petrovoj, tako da se međusobno zovemo Cimo. Trpimir je za mene recimo kao poplava, dakle voda koja je tiha, ali koja je moćna, koja kad uđe nešto sve ispuni, sve pred sobom poravna. Rekao bi da on kao jedna dobra dalmatinska bura koja raščisti sve pred sobom i donese ugodnije i lijepo vrijeme. Vanserijski čovjek je, jer je plemenit čovjek, vrijedan čovjek, uvijek spreman pomoći drugima i žrtvovati se za druge ako treba, jer ima vrlo visoke i moralne i profesionalne standarde. Sve stvari koje je tjerao u životu, zahvaljujući svojoj upornosti, je istjerao na čisticu. Kažu da je vanserijski liječnik, ali ja to ne znam jer on je ginekolog, a ja nekako još uvijek spolno nisam upitan, pa ga nisam konzumirao kao liječnika. Vanserijski je liječnik jer mu zapravo ništa nije teško za pacijenta. Njegova najveća mana... Ne ide mu baš trica, nema ruku za tricu, a volio je na basketu šutnu tricu. Reći sve u lice, pa bez obzira na posljedice. Kad mu nešto ne ide od ruke, on opet pokušava, ide dalje. Kad mu nešto ne ide od ruke, zacrveni se užasno. Njegova borbenost nije borbenost pjetla, nekakva malo histerična. Više je to borbenost jednog vepra, recimo. Njegova borbenost podsjeća me na borbenost, recimo, ovna. Izvana je kao Superman. Pa izgleda kao onaj glumac Kenneth Clark, on je visok, fit, onako uvijek lijepo uređen, dakle izgleda kao nekakav gospodin republikanac, neki američki. Izvana je kao jedan uglađeni zagrebački dečko. Iznutra je mekan, recimo kao rožat. Iznutra već je kao kamen s kojeg su potekli njegovi geni hercegovački, recimo kamen od kojeg je sazdana Sahat kula u Stocu. Da je lik iz crtića, bio bi možda Sport Billy. Jer ima nekakvu torbu iz koje vadi rješenja i kad ne biste očekivali. Da je lik iz crtića, Trpimir bi bio Kalimero. Kalimero je stalno govorio, to je prava, pravca, to je nepravda. Trpimir je jedan veliki borac za pravdu. Čak je bio i košarkaški sudac, dakle dijelio je pravdu. On je definitivno u svom filmu, taj film se zove Hrabro srce. Robin Hood. U tom filmu bi ga glumio... Pa samo Mel Gibson. Pa meni stalno padaju na pamet glumci još iz starih Hitchcockovih filmova, recimo James Stewart.
ostvarenje svih njegovih snova, bolje rečeno okvir u kojem bi u potpunosti mogao iskazati sve svoje kapacitete i najviše učiniti za zajednicu, a već je puno učinio, je postati gradonačelnik grada Zagreba. Da ispuni sve one blagodati, beneficije liječničke struke za koje se on svo ovo vrijeme zalaže, mislim da bi mu to bila najveća sreća. Evo, vidjeli smo, doktore Goluža, jedno vrijeme ste bili čak i politički aktivni. Politika vam je velika strast. Bili ste s Ružom Tomašić u Hrvatskoj stranci prava. Što vas je privuklo toj političkoj opciji ili je još to aktualno? Ja vam pravaštvo shvaćam kao domoljublje i poštenje iznad svega. Točno ste rekli, bio sam jedno kratko vrijeme angažiran među pravašima. Kratko vrijeme, ali dovoljno da zapravo shvatim da ljudi koji se nazivaju pravašima su vrlo udaljeni od ideologije koju je zagovarao Ante Starčević i da zapravo koriste tu ideologiju samo da bi zadovoljili nekakve vlastite ambicije i ostvarili nekakve materijalne probitke. To nije pravaštvo. Pravo, izvorno pravaštvo je nešto što je poželjno u svakoj političkoj opciji. Kad sam vidio da je zapravo to nešto što me ne ispunjava, naravno da sam iz toga izašao. Imate li još političkih ambicija? Je li moguće recimo od ove udruge u kojoj ste sad stvoriti neku novu političku snagu, Istina? Pa mislim da ta udruga nema namjeru da se razvija u tom nekom političkom smislu. Svi ljudi koji se bave javnim radom, pa tako i ja, smo na neki način u sklopu neke politike. Ja sam se spreman politički angažirati, ali ne kao jedan pojedinac, nego kao dio jedne skupine ljudi koja kvalitetno promišlja određena rješenja od koje mogu imati koristi svi građani Republike Hrvatske. Ja sam uvjeren da će u nekakvom dogledno vrijeme doći do toga da će pamet pobijediti strast i da će političari biti ljudi koji će služiti hrvatskom narodu. Interesantno je, u politici je u svim strankama jako puno liječnika. Što je to u osobnosti liječnika zapravo što ga eto iz neke sasvim druge sfere tjera u politiku? Kako vidite tu vezu liječnika i politike? Pa liječnik je u svom pozivu orijentiran na čovjeka. Političar bi trebao biti orijentiran na neku veću skupinu ljudi. Tu već vidim jednu poveznicu da je čovjek spreman se dati u službu skupine ljudi. S druge strane, mi liječnici smo svakodnevno izloženi donošenju brojnih odluka u jednom kraćem vremenskom razdoblju i spremni smo preuzeti odgovornost za sebe i s druge strane smo ambiciozni. Znate. Svi liječnici su vrlo ambiciozni ljudi, jer završiti medicinski fakultet koji traje 6 godina, a nakon toga se još profesionalno razvijati, što vrlo često traje i 10 godina i više, iziskuje velik rad i trud, ali i ambiciju. A onda ambiciozni ljudi, kad se ostvare i dokažu na nekom planu, traže nove izazove. Zato mislim da i u politici ima poprilično liječnika. Što je ključno, recimo, koje su to osobine koje čine dobrog liječnika, a i dobrog političara? Šta je zapravo tu veza? Prije svega znanje. Znači, bez znanja nema ništa. Vještina, a što se tiče političara, mislim da svaki političar treba imati potrebnu hrabrost, odlučnost. I ono što je najvažnije, svaki bi političar trebao bez imalo straha izaći među svoju bazu, dati im priliku da se izjasne o tome kako on radi i što radi. Mi kroz Hrvatsku liječničku komoru zapravo želimo pokazati da se određene stvari u društvu mogu napraviti. Ako ste dobro organizirani, ako vam je stalo. Naime, mi zagovaramo 5 društvenih vrijednosti. To su rad, znanje, poštenje, odgovornost i domoljublje. Ne samo na deklarativnoj razini, nego ih želimo implementirati u svakodnevni život. I upravo na tome radimo i želimo od Hrvatske liječničke komore napraviti jednu organizaciju i stvoriti određene standarde ponašanja koje će slijediti drugi. Smatramo da takvim malim, sitnim koracima puno ljudi u društvu možemo napraviti veliku promjenu. I za komore je već nekoliko inicijativa koje su bili
bile praktički i mimo ovog core biznisa, kako bi rekli same komore. Izdali ste povodom godišnjice Vukovara i knjigu. Pa da, ja smatram da općenito u društvu moramo priznati svoje vrijednosti. Ne samo da bi njima odali priznanje, nego da bismo motivirali druge da budu vrijedne. Naime, u Hrvatskoj je došlo do jedne inverzije određenih društvenih vrijednosti. Nešto što je vrijedno se ne doživljava vrijednima, nešto što je bezvrijedno je jako vrijedno. Pa možete vidjeti po medijima o čemu se dominantno piše, šta se komentira, a s druge strane što se prešućuje. Mi smo željeli dati primjereno priznanje onim koji su najbolji među nama. Uistinu mi je bila zaprepašćujuća činjenica da 25 godina od pada i stradanja Vukovara nitko nije odao priznanje liječnicima koji su do zadnjeg dana bili u Vukovarskoj bolnici i brinuli o bolesnim i ranjenim ljudima, a pritom su ugrožavali vlastite živote. Hrvatska liječnička komora je prošle godine povodom 25. godišnjice stradanja svim liječnicima koji su 18.11.1991. godine dočekali u Vukovaru na hrvatskoj strani pomažući bolesnim i ranjenim ljudima dodijelila najviše svoje priznanje, to je medalju časti, a ove godine smo izdali knjigu Vukovarska bolnica, svjetionik u povijesnim olujama hrvatskoga istoka. Možda će zvučiti neskromno, ali mislim da je to jedna od ponajboljih knjiga o Domovinskom ratu. Iznimno mi je drago da je ravnateljica Vukovarske ratne bolnice, doktorica Vesna Bosanac, tu knjigu označila udžbenikom o Vukovaru i Vukovarskoj bolnici. Evo, predlažem da pogledamo i fotografije. Evo, upravo je to ta situacija. Da, Vesna Bosanac, heroina Domovinskog rata, ali s njom je još 42 heroja koji su radili nevjerojatne stvari i uistinu sam sretan i ponosan da smo im mogli na adekvatan način odati priznanje. Aha, ovo su liječnici, hrvatski liječnici? Da, ovo je nešto što nas je ispunilo neizmjernim ponosom. Naime, povodom 25. godišnjice stradanja Vukovar, Hrvatska liječnička komora je u Vukovaru u kolonu sjećanja dovela 500 hrvatskih liječnika i 100 studenata Zagrebačkog medicinskog fakulteta. Išli smo se pokloniti žrtvama Vukovara. To je nešto što me ostavilo snažan dojam. Naime, uistinu je taj ponos koji osjećate kad koračate kolonom sjećanja nešto neizmjerno, a taj ponos su nam omogućili ljudi koji su do zadnjeg časa ostali ljudi u Vukovaru, koji su sve učinili da pomognu tom ranjenom gradu i ranjenim ljudima. Evo, idemo još malo po albumima prelistati. Evocirat ćemo neke trenutke iz vašeg života. Ovo je slika? Pa ovo je slika s jednim čovjekom kojeg ja neizmjerno poštujem. To je profesor, doktor znanosti Davor Ježek, koji je inače prodekan na Medicinskom fakultetu u Zagrebu. To je čovjek koji ima jednu svjetsku znanstvenu težinu, a još je veći čovjek od toga. To je profesor koji je bio moj mentor na magisteriju i na doktoratu. Ovo u naručju je moja kćer koja je tada imala svega godinu dana. Kasnije ćemo malo i o njoj. Aha, ovo je dakle u ulozi ovo je jedan period Kubola. života koji mi je jako drag. Naime, mi smo iz ničeg osnovali Hrvatsku udrugu bolničkih liječnika. Nas 5 smo okupili 2000 liječnika koji redovito mjesečno podmiruju članarinu. Mislim da nema veće organizacije, brojnije organizacije koja na taj način okuplja intelektualce. Kroz HUBOL su se stvorila neraskidiva prijateljstva. Ja se usuđujem reći da smo inicirali određene promjene u zdravstvenom sustavu koje će biti puno šire
i koje će, nadam se, zahvatiti cijelo društvo. Ovo je dan kad sam doktorirao, zapravo na promociji doktorata. Evo, vidite, sreća. Doktorat je na koju temu, o čemu ste? Doktorat se bavi temeljnim medicinskim istraživanjima, vezan je uz istraživanje muške neplodnosti. Ovo je zanimljiva slika. Ovo mi je isto jedna jako draga slika. To je slika iz New Yorka nakon što sam istrčao njujorški maraton za kojeg sam se pripremao 5 mjeseci. U mom zagrljaju zapravo osoba koja mi najviše u životu pomaže, koja je moja podrška i bez koje bi sve zapravo bilo nemoguće. Moja supruga Jana, moja kćer, moj punac i moj kum. Imali ste dobru navijačku podršku na maratonu. Koliko ste istrčali maraton? Maraton je 42 km, ja sam ga istrčao za 3 sata i 45 minuta. Njujorški maraton je najveći maraton na svijetu kojeg trči 50.000 ljudi. Ja sam bio 9.700. Bravo. A ovo je dan kad sam promoviran u doktora medicine. Ovo je moj otac. On je također bio ugledni liječnik, poznati zagrebački pedijatar. Bio je ugledan liječnik, bio je jako dobar čovjek. I zapravo ponos koji vam ostane nakon što vam roditelj umre, to je vjerojatno nešto najvrijednije što možete imati. Ovo je iz Petrove sa dočeka 2005. godine. Evo, puno vremena provodimo u bolnici i blagdanima, subotama, nedeljama. Vi ste uz sav svoj angažman i HUBOL i Hrvatsku liječničku komoru i udrugu, svakako i liječnik na odjelu koji redovito dežura, jedan omiljeni ginekolog. Pa da, evo ga, tjedno jedan put dežuram, imam ambulantu i to su neki trenuci koji su za pamćenje, sreća, zadovoljstvo, timski rad. Nešto što čovjek treba doživjeti u svakom slučaju. Dakle, radite u Petrovoj bolnici, ginekolog ste. Svakako vas moram pitati, vi ste kao ginekolog sukladno svom svjetonazoru potpisali priziv savjesti i protivite se pobačaju, odnosno vi ga ne radite. Kako gledate na ženino pravo na izbor? Prvo što se tiče priziva savjesti, rekao bih da to je jedan sjajan institut koji omogućuje svakom pojedincu da sačuva svoj integritet prilikom suočavanja sa najtežim moralnim izazovima. To je vrlo vrijedno. Što se tiče pravo žena na izbor, što se tiče pobačaja, naravno, protivnik sam pobačaja, međutim ne smatram da je zabrana pobačaja rješenja. Čini mi se da mi u društvu previše smo isključivi, da stvaramo određene frontove gdje se onda međusobno vrijeđamo, nadmudrujemo, osporavamo. Mislim da nikom ko ide na pobačaj nije lako. Mislim da je jako lako nekog drugog osporavati, kritizirati, omalovažavati, a jako je teško pomoć drugom čovjeku. Na tom planu bismo trebali raditi. Mi bismo kao društvo trebali biti zreli i omogućiti svim ženama koje žele da zadrže to dijete konkretne mjere da bi se ta djeca mogla zadržati. Kada bi znao da bi rješenje svega bilo zabrana pobačaja, bio bi za zabranu pobačaja, međutim bojim se da bi apsolutna zabrana pobačaja dovela situaciju u popriličan mrak, jer bi se puno toga ilegalnog radilo. Kažem, trebamo raditi kao društvo sve da se smanji broj pobačaja, a ja kao liječnik ću zadržati svoje pravo da ne radim artificijalne pobačaje. Međutim, žena ipak po vama mora imati tu opciju da u adekvatnim medicinskim uvjetima ipak donese svoju odluku. Ako je takva odluka
neka njena nužnost? Mislim da ženama treba omogućiti izbor, ali isto tako mislim da se treba sve napraviti da bi ženama taj izbor bio što lakši i da se u tom izboru odluče za dijete. To su ovako dosta teške teme i hrvatsko društvo se na njima često antagonizira. Vi ste bili sudionik, imamo fotografiju Povorke za život. Zašto kao društvo nismo u stanju na neki način bez strasti razgovarati o tim važnim temama i velikim moralnim pitanjima? Pa zato jer se očito smo preslabi i bojimo se da će nas neko ugroziti. Znate, ova fotografija kad je objavljena na društvenoj mreži izazvala je buru reakcija, što pozitivnih, što negativnih. Ja ovdje nisam hodao da bi nekom nešto zabranio. Ja sam ovdje hodao za život. Ja ne da hodam za život, ja svaki dan radim za život, jer mislim da je temeljna odrednica svakog liječnika borba za život. Život je za nas neprikosnovena kategorija. Naravno, ja ću i sljedeće godine hodati za život. Život je prekrasna stvar. I uistinu sam privilegiran čovjek što se bavim poslom i što pomažem donošenju jednog novog života na svijet. To je neizmjerna zadovoljstvo, sreća i stvarno mi je sretno, jako sam sretan da mogu u tome sudjelovati praktički svakodnevno. Da, radite i u rađaoni naravno kao ginekolog. Kakve su to emocije, kakva je to situacija kada se rađa novi život, kada roditelji strepe, majka, otac u predsoblju ili u sobi? Kako vi recimo na to gledate? Je li ste involvirani emocionalno ili morate biti totalno pribran liječnik u tom času koji će napraviti taj tehnički dio, ili vas to involvira? Pa da bi liječnik bio dobar, on prije svega mora biti čovjek, on mora imati emociju, naravno ne može ga emocija voditi prilikom donošenja odluka. Složen je taj posao, kad sve dobro prođe, to se brzo zaboravi. Kad se dogode neke neželjene stvari, neke situacije na koje smo možda mogli utjecati, a na neke, nažalost, nikad nismo mogli niti ćemo moći, onda je to jako frustrirajuće, teško se s tim nositi, brojne neprospavane noći su iza nas, ne samo u bolnici, nego i iza bolnice, kad se čovjek prosuđuje da li je nešto mogao napraviti bolje, da li snosi neku odgovornost za nešto što se dogodilo. Uglavnom, iznimno je važno biti savjestan, biti odgovoran, raditi sve po pravilima struke, jer struka je zapravo jedan oslonac koji vam daje snagu, koji vam daje vjeru da će i u najtežim situacijama to na kraju sve dobro ispatiti. Jako je teško raditi sa ljudima, lijepo je dijeliti njihovu sreću, ali jako teško dijeliti njihovu tugu, njihovo nezadovoljstvo. Srećom to je puno rijeđe. Novi sretni trenuci, ali ti teški trenuci su nešto što nam se usjeća u memoriju za cijeli život. Koliko ste recimo beba do sada porodili? Ne vodim tu evidenciju, to mi je teško reći, ali sigurno par tisuća. Par tisuća ljudskih života se došlo je na ovaj svijet u vaše ruke prvo. Evo, u ruke mene i primalje koja je sa mnom na porodu. Vaš veliki ponos je i vaša 17-godišnja kći Eva, koja je kao paraolimpijka, kao slabovidna osoba, među 10 najboljih skijašica svijeta. Tako mlada osoba i tako uspješna, koja uz taj svoj hendikep je vrhunska sportašica i odlična učenica. Vaš doprinos i vaše supruge u njenom tom razvoju je također bitan. Koliko vam je kao roditelju značila ta priča da ona se upusti u baš takav jedan ekstremni sport? Pa ne samo moj najveći ponos, životno najbolje ostvarenje, moja najveća ljubav u svakom slučaju. Prvo, bilo mi se poprilično teško suočiti sa činjenicom da ona ima jedan takav hendikep, jedan složeni poremećaj vida u kojem uz tešku slabovidnost ne raspoznaje boje i ne može gledati na svjetlo. Bio sam prestrašen, nisam znao šta se događa. Bio sam prestrašen prije svega zato jer nisam znao kako će ona to kompenzirati, kako će se s tim nositi kroz život. Međutim, zahvaljujući dragom Bogu koji joj je dao neke druge
ja bi se usudio reći, debelo iznad prosječne osobine i vrijednosti. Eva je iznimno uspješna, samosvjesna, ne mogu više reći djevojčica, nego žena koja točno zna što hoće napraviti u životu i koja svojim uspjesima itekako razveseljava ne samo nas, svoje roditelje, nego cijelu svoju okolinu. Evo, predlažem da pogledamo priču o Evi. Ja sam Eva Goluža, imam 17 godina i bavim se alpskim skijanjem i član sam Hrvatske skijaške reprezentacije za osobe s invaliditetom. To je sve počelo tako što je moj profesor tjelesne i zdravstvene kulture odlučio organizirati školsko skijanje. Međutim, ja zbog svoje slabovidnosti, pošto imam samo 10% vida, nisam mogla ići. I nakon jedno mjesec dana profesor iz tjelesnog me povezao sa Draganom Katunarom iz Hrvatskog paraolimpijskog odbora i tako su krenuli moji prvi skijaški koraci na Sljemenu. Naši treninzi izgledaju tako da ja skijam ispred nje. Mi smo povezane putem kaciga i bluetoothom. Ja je navodim. Znači, u principu ko u reliju čitam i zavoje. 10% vida, to znači da kada sjediš u prvoj klupi ne možeš uopće vidjeti što profesor piše na ploču. Svaka osoba koja je slabovidna je specifična na neki svoj način. Naprimjer, ja mogu savršeno vidjeti ljudska lica, detalje i sve, samo kada se nekom više približim. Ali, naprimjer, kada sam u stazi, ne vidim uopće vrata negdje dok nisam metar od njih. Kad smo u stazi, onda prije utrke, treninga napravimo ogled. Ja već točno znam gdje bi mogla ona imati problem s obzirom na svoju slabovidnost. Onda joj kažem te ključne elemente u stazi i kako ćemo to naglasiti. I onda u principu kad krene trening, utrka, to je samo hop hop i onda joj govorim te elemente i ključne dijelove na stazi. Evo ga, veleslalom svjetsko. Viš, tu si mi dosta daleko. Uvijek sam tu veleslalom i tako dalje. Još malo taj trbuh da napravimo, da bolje uhvatimo, da, bolju liniju i to će biti dobro. A treba trenirati. Tata je kao i svaki roditelj u početku bio jako zabrinut. Iako su mene moji roditelji od malena uvijek odgajali kao da je sa mnom sve u redu i to smatram da je imao veliki utjecaj u mom životu jer stvarno se odlično snalazim. Naravno bio je zabrinut da mi se nešto ne dogodi i da se ne ozlijedim. Ali nakon nekog vremena kada je vidio koliko to meni zapravo znači i koliko sam sretna kada sam na snijegu, koliko sam novih prijatelja upoznala, počeo je to stvarno podržavati. Kad idemo pogledati taj slalom sa svjetskog prošle godine. Često se bar ponovi, je. Eva kao osoba je jako ambiciozna, hrabra, borbena. Ja mislim da ona može puno. Tu si čak prva bila malo. Već sam debitirala na vrlo važnim međunarodnim natjecanjima kao što su Europa Cup, a zatim je 2017. godine, sad prošle sezone, uslijedilo svjetsko prvenstvo i imala sam odlične rezultate, osvojila sam Europa Cup i to je nešto što me stvarno motivira za dalje. Njezino vrijeme tek dolazi. Ona je mlada. Ona je prošle godine na svjetskom bila najmlađa natjecateljica, završila je 7. Imala je 6 sekundi do medalje, tako da mislim da može. Ispruži ruke i sad rotiraj iz trupa. Ljudi uvijek kažu da fizički jako ličim na mamu, ali da je narav u potpunosti na tatu. Tatu sam upoznala i da, može se definitivno povezati ta borbenost i ambicija. Tata je jako strog i uvijek sve u školi treba biti odlično jer uvijek ide prvo škola pa skijanje. To je naš dogovor. Ali jako je ponosan na rezultate i sad planira isto ići sa mnom u Pyeongchang kao moj navijač, tako da vidjet ćemo. Da. Evo, vidjeli smo ovu priču, zaista fascinantno, s obzirom na taj hendikep, činjenicu da joj smeta svjetlost i da ona ide nebu pod oblake, skija i da je u tome vrhunska. Jeste li kao roditelj bili u strahu kada je krenulo? To je ipak jedna vrsta ekstremnog sporta, skijanje za osobu koja ima hendikep. Pa bilo mi je straha, ali mi je bilo lakše u tom smislu jer sam svu odgovornost prebacio na ženu. Jer je žena zapravo bila inicijator da ju podržimo u toj njenoj
odluci. Uistinu je impresivno da djevojčica koja je tada imala 10-ak godina, koja nikad prije nije bila na snijegu, koja ima tako velik hendikep koji se multiplicira boravkom na snježnim padinama, razvije jednu takvu ljubav prema takvom sportu. To je posljedica toga što je imala prave trenere koji su osim tehničkih i nekakvih taktičkih znanja imali i snažnu pedagošku težinu. Ona je se jednostavno zaljubila u to skijanje. Ona godišnje na skijanju provede oko 100 skijaških dana. I uz to je odlična učenica u školi. Ona je briljantna učenica. Naime, ona ima, osim tog intelektualnog dara, ona ima razvijene radne navike. Njoj nije nikakav problem u 4 ujutro na 3000 metara visine se probuditi i učiti 2 sata prije nego što odu na skijanju. Ona jednostavno takva, ona želi biti najbolja u onome s čim se bavi i u to ulaže cijelu sebe. Hoćemo li svjedočiti i zlatnoj paraolimpijskoj medalji? Pa volio bi da osvoji medalju, međutim to nije nešto što je meni presudno. Meni je presudno da se ona razvila u jednu takvu kompletnu osobu i ona već sad za mene ima dijamantni sjaj. Evo ga, zaista lijepa priča, nadahnjujuća, eto i o Evi i roditeljima koji tako jednu priču mogu podržati na pravi način. Vratimo se mi ovoj temi hrvatskog zdravstva, naših pacijenata, bolesnika koji evo su čuli ove nekakve brojke i parametre koje ne govore u prilog dobroj perspektivi hrvatskog zdravstva. Možemo li biti mirni, hoće li nas imati ko liječiti s obzirom na sve što se događa, na dugove, s obzirom na odlazak liječnika? Ne smijemo biti mirni, trebamo biti aktivni, trebamo pritisnuti one koje donose odluke, koji određuju naše sudbine, pa tako i zdravstvene sudbine, da budu promišljeni, da donesu jasne politike i strategije da bi nas netko u budućnosti mogao liječiti. To je moguće. Samo treba htjeti, treba znati, treba okupiti ljude i ne treba se bojati izazova. Pa i po cijenu možda gubitka nekakvih vlastitih pozicija. Evo, doktore Goluža, hvala vam na gostovanju u emisiji Svom filmu. Pratit ćemo dakle stanje u hrvatskom zdravstvu, bit ćete vjerojatno i dalje sugovornik na tu temu. Još jedan put hvala na gostovanju u emisiji Svom filmu. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju U svom filmu, budite s nama ponovno u utorak u isto vrijeme. Lijep pozdrav!